Dragi učenici, dobar dan. Dobrodošli na sat tehničke kulture. Ja sam Goran Rebrača, učitelj tehničke kulture. Danas ćemo obraditi temu aktivni elektronički elementi. Ponovimo. Elektroničke elemente dijelimo u dvije velike skupine. To su pasivni elektronički elemente koje smo obradili prošli sat. I aktivni elektronički elementi. Pasivni nemaju mogućnost pojačavanja signala ni ispravljanja oblika električne energije i u strujnom krugu istosmjerne struje ponašaju se prema Ohmovom zakonu. Aktivni elektronički elementi u strujnom krugu pokazuju djelovanje pojačanja ili ispravljačko djelovanje te pretvaraju električnu energiju jednog oblika u drugi oblik, a u strujnom se krugu ne ponašaju prema Ohmovom zakonu. Pasivni elektronički elementi su otpornici, kondenzatori i zavojnice, dok današnja tema su aktivni elementi. Tu ćemo obraditi diode, tranzistore i integrirane krugove. Krenimo. Diode. Prikazane na slici. Su izrađene od poluvodičkog materijala, a osnovno im je svojstvo da propuštaju struju samo u jednom smjeru. Oznaka im je veliko slovo D, dok simbol je prikazan ovdje na slici. Također možemo reći da diode imaju jednu nogicu plus, koju ćemo nazvati anoda, i drugu minus, koju ćemo nazvati katoda. Prema tome, razlikujemo više vrsta dioda. Ispravljačke diode, prikazane na slici i njihov simbol. Oznaka A je anoda, oznaka K je katoda. Rabe se u ispravljačkim sklopovima za ispravljanje izmjenične struje u istosmjeru. Druga vrsta su fotodiode, prikazane na slici, i njihov pripadajući simbol. Uloga im je mijenjanje otpora pod utjecajem svjetlosti. Svjetleće diode. Sigurno ste čuli za ovaj naziv LED diode. Dolazi od engleske riječi light emitting dioda. Njihov simbol i pripadajuća fotografija. Anoda oznake plus i katoda oznake minus. Katoda je uvijek kraća nogica. I ta dioda ima odrezanu ravnu stranu sa strane minus pola. LED diode svijetle kad kroz njih protječe električna struja, a rabe se uglavnom za signalizaciju. I četvrta vrsta su Fenerove diode, prikazane na slici i odgovarajući simbol. Rabe se za stabilizaciju napona. Sljedeći element je tranzistor. Tranzistor koristi za pojačavanje slabih strujnih signala, a ima tri izvoda: bazu, emiter i kolektor. Postoje dva tipa tranzistora, oznaka NPN i PNP. Općenita oznaka za tranzistor je veliko slovo T, a simbol, kada govorimo o PNP tranzistoru, ovo je njegov simbol, i o NPN tranzistoru ovo je njegov simbol. Vidimo, razlika je samo u strelici na emiteru. Integrirani krugovi. Oznake IC izrađeni su od više elektroničkih elemenata povezanih, integriranih u jednu funkcionalnu cjelinu. Vrlo su malih dimenzija
s obzirom na broj sjedinjenih elektroničkih elemenata, od nekoliko desetaka do nekoliko desetaka milijuna elemenata. Složeniji integrirani krugovi su mikroprocesori i mikrokontroleri. Oznaka IC i pripadajući simbol za integrirane krugove. Evo, dragi učenici, sada smo upoznali sve aktivne elemente. Krenimo na vježbu. Vježba je naziva strujni krug, u kojoj ćemo vidjeti utjecaj otpornika na količinu svjetlosti LED diode. Pa krenimo. Za ovu vježbu nam potrebna sljedeća sredstva rada. Eksperimentalna pločica, otpornici, dioda, spojne žice i baterija od 4,5 V. Pažljivo iz vaše vrećice izvadite potrebne elemente i ostala sredstva rada. Iz vrećice s elektroničkim elementima izvadite sljedeće otpornike. R1 100 ohma, R2 220 ohma, R3 390 ohma, R4 10.000 ohma ili 10 kilo ohma i R5 22.000 ohma ili 22 kilo ohma. Pa pogledajmo. Prvi otpornik R1 100 ohma i njegove karakteristične boje prstenova. Smeđa, crna, smeđa, zlata. R2 crvena, crvena, smeđa. R3 narandžasta, bijela, smeđa. R4 smeđa, crna, narandžasta. I za kraj R5, crvena, crvena, narandžasta. Bravo! Sada, kada ste izvadili otpornike, možemo krenuti dalje. Sada ćemo izvaditi i pripremiti eksperimentalnu pločicu. Prvo što moramo upoznati pinove i način spajanja elemenata na pločicu. Pa pogledajmo. Pločica po sebi ima velik broj rupica koje su označene slovima. I sa lijeve i desne strane, kao što vidimo, je označen plus i minus polaritet. Ono što je važno reći je način spajanja. Spojeni pinovi su u redu. Njih 5. Isto tako i sljedećih 5. Možemo zaključiti da su sljedeći spojeni pinovi u redu broj 2, u redu broj 3 i tako dalje. Pinovi između nisu spojeni. Što se tiče polariteta, ovdje je priča malo drugačija. Spojeni pinovi su okomito. Za plus pol, isto tako i za minus pol. Što bi to za nas značilo? Na nekoliko primjera ćemo pokazati na ispravan način spajanja elemenata. Otpornik. Jedna njegova nogica u jedan pin, pa uzimo da je to u pin C1. Druga njegova nogica u H1. Dakle, bitno je da nogice elemenata nisu spojene u međusobno spojene pinove. Pogledajmo još nekoliko primjera. Ovo je također ispravan način. Nogica je u 3D, a druga nogica je u 10D.
Što bi onda bilo krivo? Evo, pogledajte ovo. Jedna nogica je u 13a i druga nogica u 13e. Ovo je neispravno, zato što smo rekli da su ovi pinovi u redu međusobno spojeni. Ispravno, ispravno, neispravno. Sada da smo upoznali pinove i način spajanja elemenata, prijeđimo na vježbu strujnog kruga. Sastavljanje strujnog kruga sa različitim vrijednostima otpornika. Pogledajmo. Pripremljena eksperimentalna pločica, dioda, crvena LED dioda, duža nogica plus pol, kraća nogica minus pol. Ispravan način postavljanja LED diode. Kraća nogica, duža nogica. Zatim uzimamo otpornik R1. Jednu njegovu nogicu spajamo u spojene pinove zajedno sa jednom nogicom od ledice. Drugu nogicu spajamo direktno u minus pol. Nakon toga uzimamo spojnu žicu. Jedan kraj spajamo sa nogicom od ledice, a drugi kraj u plus pol. Sada uzimamo dvije spojne žice koje će ići prema bateriji. Pravilo je za minus pol crvena, dok za plus pol smeđa ili crna. U minus pol spajamo smeđu spojnu žicu, dok u plus pol crvenu. Ovako izgleda kada je sve ispravno spojeno. Pripremimo bateriju. Baterija sa duljim limićem je minus pol, kraći lim je plus pol. Imamo označeno i na klasičnom kućištu. Spojimo spojne žice sa baterijom. Pazite na polaritet. Uspostavljanjem kontakta ledica svijetli. Za naš R1 otpornik je to vrlo jaka crvena svjetlost. Sada vadimo otpornik R1 i uzimamo otpornik R2. Otpornik R2 ima vrijednost 200 ohma. Stavljamo ga na isto mjesto gdje je bio otpornik R1. Spajamo kontakt i primjećujemo kako sad ledica svijetli. Što primjećujete? Kao da svijetli malo slabije. U pravu ste. Krenimo dalje. Vadimo otpornik R2. Pripremamo otpornik R3, 380 ohma. Stavljamo ga na pripadajuće mjesto. Uspostavljamo kontakt. Ledica još slabije svijetli. Bravo! R4. Ovo je već značajna razlika u vrijednosti otpornika. 10.000 ohma. Stavljamo ga na odgovarajuće mjesto. Uspostavljamo kontakt. Na slici je jedva vidljivo, kao što ćete i vi vidjeti u stvarnosti, trag svjetlosti na ledici. I za kraj nam je ostao otpornik R5, 22.000 ohma.
Mislim da već sami naslućujete da će trag svjetlosti biti jedva vidljiv. Spajanjem otpornika na odgovarajuće mjesto i kontakta, svjetlost je jedva vidljiva. Vjerujem da ste uspjeli bez poteškoća. Bravo! Izvedimo zaključak iz ove današnje vježbe. Povećanjem vrijednosti otpornika LED dioda slabije svijetli, pa možemo reći veća vrijednost otpornika, manja količina svjetlosti na LED diodi. Dragi učenici, hvala vam na pozornosti. Ostanite zdravi i veseli. Srdačan pozdrav!